2019. godinu, planirano u ukupnom iznosu od 832 milijuna 422 867 kuna i 50 lipa. To je jedan ogroman iznos proračuna koji do sada naravno nismo imali. Ja ću reći odmah i razloge zašto je to tako. Dakle, on je negdje 11,8% veći u odnosu na plan proračuna za 2018. godinu ili negdje za otprilike 87,5 milijuna kuna. Temeljni razlog je u tome da smo mi sukladno odredbama Zakona o proračunu i smjernicama Vlade Republike Hrvatske od 1. siječnja 2017. bili dužni implementirati i u naše proračune, dakle u proračune regionalnih jedinica, sve planove zdravstvenih ustanova. Vi znate da samo Brodska bolnica, dakle Opća bolnica dr. Josip Benčević ima neki proračun oko 320 milijuna kuna, da bolnica Nova Gradiška ima negdje oko 80 milijuna kuna, dakle to je već oko 400 milijuna kuna. Sve ostale zdravstvene ustanove, dakle tu su uključeni domovi zdravlja, tu su uključeni Zavod za hitnu medicinu, centri za socijalnu skrb, domovi umirovljenika itd. Dakle, sve zdravstvene ustanove koje funkcioniraju, odnosno kojima je osnivač Brodsko-posavska županija. Šta bi bilo najvažnije spomenuti vezano za proračun za sljedeće trogodišnje razdoblje, dakle prije svega u odnosu na ovaj plan od 832 milijuna kuna, zbog čega je on veći, ja ću kad bude osvrt po pojedinim proračunskim razdobljima o tome govoriti, ali uglavnom se radi o objektima energetske obnove, dakle javnih ustanova. To su značajni iznosi gdje ćemo se potruditi to financirati uz pomoć Hrvatske banke za obnovu i razvitak, ESIF kreditima za energetsku učinkovitost u zgradama javnog sektora i za prvu ruku će to biti vjerojatno već u trećem mjesecu sljedeće godine predloženo županijskoj skupštini da nam dade suglasnost za zaduženje negdje na razinu od 36 milijuna kuna. Budući da u svim objektima energetske obnove županija kao osnivač participira se negdje oko 15%, tih 15%, a 85% ide naravno preko fondova Europske unije, odnosno Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja. Od tih 15% gdje županija participira, oko 80% očekujemo iz Fonda za energetsku učinkovitost i zaštitu okoliša, zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Dakle, to su značajni iznosi koji nadmašuju fiskalne kapacitete županijskih proračuna i oni moraju biti financirani prije nego što mi zapravo povučemo novac iz bilo kojeg fonda, odnosno Ministarstva graditeljstva, jer se novac može povući na način da izvoditelj radova ispostavi situaciju koju prihvati Ministarstvo graditeljstva nakon toga u određenom roku, dakle koji je opet jedna distanca od roka predaje ispostavljene situacije. Dakle, u tom razdoblju mi moramo zapravo sufinancirati taj objekt, budući da to u značajnoj mjeri nadmašuje kapacitet županijskog proračuna, mi morat ćemo kao i sve županije se osloniti na kreditiranje, dakle, od Hrvatske banke za obnovu razvitak, odnosno od HBOR-a.